na području grada Zagreba i već smo uselili 25 obitelji, ali kako nam sad prestoje konstrukcijske obnove više stambenih zgrada na području grada Zagreba, ovi će nam stanovi poslužiti kako bi naše sugrađane koji čije se više stambene zgrade obnavljaju, uselili u ove stanove koje su u vlasništvu Republike Hrvatske. Evo ovdje primjer, meni je žao, mi smo prikazali kakvi su ti stanovi bili prije. Prije, ali to je bolje da nismo to pokazali. Danas, evo, ti 257 stanova izgledamo evo, na ovaj način. Mislim da su doista primjereno uređeni. Kad govorimo o smještaju u državnu imovinu, onda ćemo dio naših sugrađana kojima još obnova nije dovršena ili kojima je obnova u tijeku, a imaju pravo na stambeno zbrinjavanje, zbrinut ćemo ih u zgrade koje gradimo iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, ali pored tih 26 stambenih zgrada gradimo i obnavljamo zgrade u državnom vlasništvu. Trenutno ih je u Radima 55 obiteljskih kuća, a u Granji su 22 obiteljske kuće. Jedan od modela stambenog zbrinjavanja, ono što smo govorili na početku, to je nabava visokoenergetskih mobilnih kuća koje smo nabavili. Nabava je završena, izabrani su dva izvođača, jedan jedinstvo Krapina, drugi Aluforma. Neki od vas možda ste bili s nama prošli ponedjeljak, obišli smo obe tvornice da vidimo kako napreduje proizvodnja, bolje rečeno, takvih mobilnih visokoenergetskih kuća. I već su prve završene, evo tu je prikaz jedne od njih. Zgrada, te kuće, visokoenergetske mobilne kuće su površine 25-35 kvadrata i one će biti ovako sada sukcesivno dostavljene i poslužit će za prvenstveno stambeno zbrinjavanje naših sugrađana. Ono što bi također želio posebno izdvojiti, to je da u mobilnim stambenim jedinicama u kontejnerima su smješteni i dio naših sugrađana koji nemaju pravo na obnovu jer su u trenutku potresa bili podstanari u tuđim nekretninama. Bez obzira što nemaju pravo na obnovu, mi ćemo prevremeno na određeno vrijeme te naše sugrađane koji su kontinuirano smjestiti u ovakve visokoenergetske mobilne kuće, ovisi o broju članova njihovih kućanstava i tu će biti određeno vrijeme dok ne riješe vlastiti stan ili nađu neku lokaciju koja neće biti, zašto neće trebati brinuti Republika Hrvatska. Tako da će u takve stanove, u takve visokoenergetske mobilne kuće ući naši sugrađani koji nemaju pravo na obnovu. Mi smo ih, evo, to je prošli tjedan, obišli smo ih. To su po nama vrlo energetski, u energetskom smislu, kvalitetne, primjerene kuće za smještaj i tijekom, kažem, listopada ćemo ih iz studenog mjeseca isporučiti i na područje Krapinsko-zagorske i Sisačko-moslavačke županije.